Evo, Radovljanka teče mutno uvijek. Ne možeš je vidjet rijetko kad da je bistra. Ili gore nešto rade u konđulu, ili pada kiša pa zamuti. Gleda ljepote od rijeke, smeće, mutna, a može se reći blizu izvora. Evo ljudi tu siju, imaju motore i ovdje zaljevaju iz ove rijeke. Ona je sad mutna, ali bit će bistra. Još uvijek kiše padaju i muti sa rijeka. Ljudi koji žive pored potoka rijeka mogu koristiti ovaj pijesak za malter, ali ima tu dosta i kamena korisnog za temelje, za staze betonske, bilo koji beton da se pravi mrtva ploča, staza, neka nadzida, ovo je korisno. Evo, prilikom jedne poplave nedavno, ova rječica, rijeka se izlila i evo tu u pšenici ima pjeska i ovo gdje je pjeskovito, tu je slabija pšenica. Evo vidite kako ima tog pjeska, može se iskoristiti, ali smeta, evo sad tu poplave s ove nanijele mnogo šteti. Oni tamo plastenici bili su u vodi. Tako je nanijelo svakakve prljavštine. Evo koja je bila visina. Metar iznad obale. Skoro metar. Dokle su ove kese, dotle izlilo. U blizini rijeka i potoka ima i pjeska, pjeskovitog tla. Evo pjesak, pravi riječni. Može se prosijat. Riječni pjesak, sitni, za fine malte.